Svi koji su večeras bili u gradskom kazalištu Lutaka Split, izašli su iz ovog kazališta sretni, veseli, punih onako srca i sve radi maloga rakuna. Nova predstava stigla nam je u gradsko kazalište Lutaka, pa da čujemo kako je nastala, ko je ovo sve smislio ovako nešto fantastično. Redateljica ove predstave je Ljudmila Fedorova, koju je naša publika imala prilike već upoznati. Prije 2 godine radila je predstavu Snjegović poštar. Jedna vrsna, priznata, nagrađivana lutkarica, koja je inače Ruskinja, ali evo, nekako se udomaćila u Hrvatskoj i radila je već, kao što sam rekla, niz nagrađivanih predstava. Dakle, Mali rakun je evo oživio i postavljen na sceni ovako uspješno i zahvaljujući našem ansamblu koji su zbilja maestralno animirali lutke, a koje je inače radio jedan velik tim stručnjaka i u Rusiji i ovdje kod nas u GKL-u Split. Zaista jedna raskošna produkcija, ali u suštini to je jedna topla i poučna priča za najmlađe, međutim po reakcijama ja bih rekla da je za sve uzraste. Iako ste vi dramaturg, u današnjoj predstavi uopće nije bilo drame. Sve onako bilo veselo, ležerno, raspjevano. Jeste vi zadovoljni kako je to sve prošlo? Apsolutno sam zadovoljan. Kako je, ovo je najbolja do sad koju smo imali. Ta, mislim, i premijerna, hvala Bogu, pa je bila najbolja. Da, apsolutno zadovoljan. Sjajno su odradili posao, svi su odradili svoj dio i stvarno je predstava uspješno. Ajmo čut malo kako se rađala cijela ova priča. Vi ste od početka uključeni u sve ovo, čak ste i gledali i probe i kako je to bilo raditi sa redateljicom, pa da čujemo, otkrite nam malo kako je to bilo iza kulisa. Kako je bilo iza kulisa? Pa bilo je zabavno, jako zabavno. Tekst je nastao prema motivima priče za djecu koju je jedna učiteljica u Americi, Lillian Moore, napisala za, kao vježba za diktiranje. I onda je to se proslavilo u Rusiji 60-ih i sva ruska djeca znaju za tu priču i Ljudmila je nekako htjela tu priču donijeti vamo i ona je otprilike našla neku dramatizaciju u tome. Radila je čitače probe sa glumcima, kasnije sam se ja priključio pa smo nekako tražili neki zanimljiv kod kako ćemo to postaviti, kako ćemo to razigrati. Uglavnom je Ljudmila odradila sve, ja sam više onako bio usput uz nju, malo podrške, malo navijanja iz publike i tako. Proces je bio sjajan, glumci su iz dana u dan napredovali, izrađivali uloge, izrađivali karaktere, sastavljali predstavu. Bio je jedan moment kada smo ovako gledali, radili smo scena po scena i onako gledaš u to i kako ćemo mi to sad sastaviti. Ono, nije mi bilo ni na kraj pameti kako bi to moglo izgledati na kraju. I onda samo jedna proba je bila, jedan progon, taj prvi koji je onako zablisto i sve sjelo na svoje mjesto. Kako je biti mali rakun? Mali rakun, pa lako i teško u isto vrijeme. U stvari je, recimo, zahtjevno, jer od početka do kraja se tu razno razne, ne samo što se tiče te lutke i igre malog rakuna, nego svašta nešto iza scene, ispod scenografije, non stop se nešto događa, tako da uglavnom stalno trčimo, ne znam, trebalo bi izmjeriti koliko protrčimo u predstavi, a igrat malog rakuna je divno, nema tu lako, teško. Zapravo ja počela sam uživati negdje pred kraj proba i sad samo guštam. Raz, dva, raz, dva, tri i... Ne zna se kome su se djeca i odrasli više radovali, da li onome dikobrazu ili tvoru ili na posljedku zeki, a sve to je utjelovio samo jedan glumac. Kako je bilo? Pa bilo je izazovno, bilo je teško ponekad vrlo jednostavno, ali svakako ono što je najbolje kad vidite reakcije publike, kad vidite reakcije djece, onda ste ispunjeni i onda sve zaboravite i ono teško pređe u neku, neko uživanje i u neku stvarno idealnu situaciju kada možete djeci prenijeti poruku koja je zaista bitna u ovoj predstavi. Mislim da je predstava zaista višeslojna i u tom smislu smo i mi sretni da možemo djeci pokazati da svijet nije tako niti crno-bijel, da zaista
možeš naići na pojave gdje moraš se prihvatiti obrane i zaštite koji put, ali ponekad i osmijeh samo može donijeti razrješenje i možete dovesti do konačne sreće i zadovoljstva i cilja kojeg si sebi postavio. Kakva je bila predstava, kakav je bio Mali Rakun, je li ti se svidjelo i što ti se onako najviše svidjelo? Predstava je bila super i najviše mi se svidjelo kad su pjevali. Predstava mi je bila predobra, a najdraže mi je bio MNFTF tvor. Zašto baš on? Zato što je radio one mirise. Bilo je predivno, najviše mi se svidjelo kako je Mali Rakun se bojao odraza svojega odraza. A zašto ti se baš to najviše svidjelo? A to mi se baš svidjelo zato što bilo je smiješno i zabavno. Super mi je bila predstava, a i baš mi se svidjela. Što ti se onako svidjelo? Kad je Zeko tresa sa rukama. I boja se onoga ko sjedi kod jezerca. A jesi nešto naučio iz ove predstave? Da, trebaš biti hrabar.